Dnevnik Ane Frank je knjiga koja spašava svijet na razne načine. U njemu se govori o Jevrejki Ane Frank koja je bila progonjena za vrijeme Drugog svjetskog rata. Ona nikada nije gubila nadu i bila je borac za bolje sutra. Pokazivala je prave moralne vrijednosti i nije odustajala od svojih ideala. Zato sam izabrala ovu knjigu. Ovo su neki odlomci koji su na mene ostavili najjači utisak. Naredna knjiga koja spašava svijet je Orlovi rano lete od Branka Ćopića. U njoj se pokazuje kako su djeca zrela i važna i kako su uvijek spremna da pomognu drugima, pa čak da odu i u rat. Zato je za mene ova knjiga posebna. Ovo je poruka zbog koje me svako naredno čitanje ove knjige iznenađuje. Posljednja knjiga koju sam izabrala, a spašava svijet, je Dječaci Pavlove ulice od Ferenca Molnara. U njoj se radi o grupama dječaka koji se baš i ne vole, ali ipak su na kraju bili saosjećeni i brižni jedni prema drugima. Tu se pokazuje veličina malih ljudi. Zato se ovoj knjizi rado vraćam. Ovo je jedna od poruka knjige. Odlučila sam se za dnevnik Ane Frank jer smatram da ova knjiga zaista ima moći da promijeni svijet. Pročitavši je, ljudi bi shvatili da sva njihova mržnja prema drugim vjerama, nacionalnostima i religijama nema svrhu. Ana Frank je bila samo nedužna djevojčica kada je izbio Drugi svjetski rat. Morala je da se skriva zbog toga što njena religija nekim ljudima nije odgovarala. Ona, kao dijete, pak nije shvatala zašto se ljudi dijele i ratuju zbog nečega što jesu i što ne mogu da promijene. Shvatila je, još kao mala, da u svijetu postoje ljudi bez osjećanja kojima je stalo samo do novca i moći. Kada bi svi, pogotovo oni moćniji, pročitali ovu knjigu, urazumili bi se i u svijetu bi izbijalo manje ratova. Shvatili bi koliko je žudnja za slobodom i nebom velika. Shvatili bi kako su se porodice osjećale u svakodnevnoj brizi za nekog svog i sebe. Zašto ljudi ne mogu mirno živjeti? Pitala se Ana. Kada bi svi pročitali dnevnik Ane Frank, mogli bi razmisliti o posljedicama svojih postupaka i kako ih spriječiti na vrijeme. Shvatili bi da jedna knjiga doista ima moć da promijeni svijet. Zdravo, ja se zovem Uroš Karadžić, imam 9 godina. Dugo sam se pitao o kojoj knjizi da govorim, jer postoji mnogo knjiga koje mogu da promijene svijet. Ipak, odlučio sam se za knjigu Doktor Rebuli. Ova knjiga pokazuje to da ljubav prema prirodi može uticati na svijet, da bi svijet bio puno bolji. Smatram da ova knjiga može ljudima promijeniti razmišljanje, pokazati im da životinje treba voljeti kao čovjeka pored sebe. Ova knjiga govori o siromašnom veterinaru koji ima mnogo životinja koje voli i poštuje. Vodeći brigu o životinjama, pokazao nam je da i mi trebamo voljeti i poštovati prirodu i životinje. Također nam je pokazao da ne smijemo zagađivati prirodu, jer ako zagadimo prirodu, zagadit ćemo sebe.